Sveučilišni savjetovališni centar sastoji se od 3 jedinice. Najduže djeluje psihološko savjetovalište, druga jedinica koja je započela s radom prošle godine Ured za studente s invaliditetom, a upravo je aktivirana i treća jedinica našeg centra, a to je pravno savjetovalište za studente. Pravno savjetovalište je zamišljeno kao pružanje aktivnosti besplatnog pravnog savjetovanja studentima, znači nekakve primarne pravne pomoći. Kod nas će studenti moći dobiti pravne savjete i informacije vezane za ostvarivanje prava iz zdravstvenog osiguranja, na subvencioniranu prehranu i stanovanje, zatim da pitanja vezana za mogućnost zapošljavanja preko studentskih centara, sudjelovanja u radu studentskog zbora i drugih studentskih udruga. Također će nam se moći obratiti ukoliko se protiv njih provodi nekakav stegovni postupak ili smatraju da su im povrijeđena nekakva druga studentska prava. Aktivnosti Ureda za studente s invaliditetom možemo podijeliti zapravo na 2 razine. Jedna razina je ona koja je usmjerena direktno na studente s invaliditetom u smislu informiranja o pravima studenta s invaliditetom koje mogu ostvariti u sustavu visokog obrazovanja, pružanje smjernice i preporuka za prilagodbu nastave i ispita, dok s druge strane aktivnosti koje su usmjerene na sveučilište u Rijeci gdje su dakle pokrenuti određene inicijative za uklanjanje prostornih barijera, odnosno arhitektonskih barijera na sastavnicama sveučilišta.